Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Sveti Albert Veliki, crkveni je naučitelj, zaštitnik filozofa, teologa, znanstvenika i studenata. Povodom njegovog spomendana 15. studenog, odlučili smo se o odnosu vjere, filozofije i znanosti razgovarati s Petrom Mitrikeskim, doktorom znanosti koji je docent na Fakultetu filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Pravoslavni je vjernik, genetičar, pročelnik Centra za proučavanje odnosa znanosti i religije, te filozof biologije. Poštovani profesore, dobrodošli. Dobro vas našao i zahvaljujem na pozivu. Za početak vas molimo da nam kažete par riječi o svetom Albertu Velikom. Kako je živio, čim se bavio? To je prvo, prije svega vrlo je zanimljivo da mene pitate o svetom Albertu Velikom, zato da se radi o svecu zapadne crkve, koji je kanoniziran nakon raskola, prema tome na istoku ugane časte, ali bez obzira na to on je vrlo važan za znanost. Mi ovdje pričamo sada čisto s rakursom znanosti. Dakle, radi se o, osim što je naravno svetac zapadne crkve, njemački je bio redovnik, bio i biskup, on je inače pripadao dominikancima, to je red propovjednika. A ono što je zanimljivo za znanost je da je bio visoki skolastičnosti, vrlo ozbiljna skolastika, razvijena skolastika, bio je uvjereni Aristotelovac, to je zapravo čovjek koji je uveo na neki način Aristotelovu misao u misao zapadne crkve, što je vrlo zanimljivo, toga na istoku nema, zato je istočna crkvena misao se strogo drži platonizma u tom smislu i zapravo dosta zazire od Aristotela, ali na zapadu imamo taj prodor aristotelizma koji zapravo vrlo ozbiljno definira kasniju zapadnu misao sve do moderne znanosti kakvu i danas poznajemo. Za svetog Alberta je čisto s pozicije znanosti najvažnije što je bio empiričar. Dakle, njegova stvar je bila vrlo jednostavna. Netko mu kaže ko njima toliko zubi, on ide provjeriti. A to je znanstvena metoda, to je ono što je najvjerojatnije. Ali ne provjeriti da pita nekog drugog tamo, nego on ide, otvori usta konju, prebroji zube. I to je znanstvena metoda. Dakle, on je bio čovjek koji je poučen Aristotelovim pristupom, vrlo ozbiljno zagovarao eksperimentalni pristup u ono doba, a to je 800-900 godina unatrag. Znači, 11. 12. stoljeće. Dakle, tada nekako na zapadu imamo prodor nekakvog snažnijeg, ozbiljnijeg znanstvenog promišljanja u cijeloj toj priči. Inače, što se tiče njegovih skolastičkih misli, on je bio realist. Što se tiče univerzalija, recimo, smatrao je da ljudski razum može prodrijeti do istine na način kako i prodiramo s pomoću objave, ali je vrlo bio, također u tom kontekstu, vrlo je bio smiren, kršćanski smiren. On je potpuno razumio da otajstvo ne može ljudskom razumu biti dostupno, nego do otajstva dolazimo isključivo putem vjere. I zato je on zapravo vrlo značajan, da zaključim, zato je u ono vrijeme vrlo jasno otvoreno propovjedao, a da možemo se čak izraziti, predavao kao doktor univerzalis nastavu studentima i kogod ga je slušao, da ne može biti sukoba između filozofije i religije. U ono vrijeme filozofija je zapravo ono što danas možemo obuhvatiti riječju znanost. Njegov učenik je bio sveti Toma Akvinski. Govorimo o srednjem vijeku, razdoblju kad zapravo nastaju sveučilišta. Kako je to razdoblje bilo po znanost, razum, studente općenito? Pa to je, znači, da smo na to vrijeme živjeli na zapadu. Znači, sasvim sigurno bi bilo uzbudljivo ako bismo bili u onom sloju društva koji je težio ka obrazovanju. Znači, uzmite u obzir da se radi o 12. 13. stoljeću gdje nije mogao svatko se baš obrazovati. To je prva stvar. Ali ovi koji su težili obrazovanju, zbog misli koje su prodirale u zapadnu crkvu, koje su bile dominantni u zapadnoj crkvi, prije svega preko scholastičkog, ja bih to rekao, scholastičke atmosfere, ali Akvinac, sveti Toma Akvinski, koji je također sveta zapadne crkve, kao učenik od svetog Alberta, sasvim sigurno je bio nešto što je bilo veliki izazov za one ljude, učene ljude onoga doba ili oni mladi ljudi koji su bar težili naukovanju onoga doba. Tu bi trebalo možda reći, ne znam koliko ljudi razmišljaju o tim stvarima, da zapadna crkva je užasno značajno doprinjela za razvoj visokog obrazovanja. Znači, ono što je tradicija na zapadu, da je obrazovanje bilo povezano naravno sa učilištima koji su bili u katedralama ili u samostanima. Naravno, to se
po kršnom svom svijetu uvijek događalo. Međutim, ovdje je specifično zato jer su oni kasnije papskim bulama prerasli u studija generalis. A tu je zapravo jedna od ključnih godina kada je papa Grgur VII, čini se negdje 1870. i 80. godina, zapravo izdao i prvu direktivu, možemo dekret zapravo, možemo nazvati, s kojim je regulirano kako će se formirati ta učilišta po katedralama i po samostanima. Znači, regulirano. I time je zapravo sveučilišni život dobio onaj korporativno-cehovski element, drive, kojega je potaknuo da postane ono što je danas. I kad je jedna stvar krenula u tom smjeru, a vratit ću se kasnije da vidite kako je izgledalo na istoku, u tom korporativno-cehovskom smjeru, onda su zapravo i pojedini vladari počeli to financirati, recimo takvo je sveučilište u Napolju. Onda su pojedine lokalne samouprave počeli organizirati sveučilište, recimo sveučilište u Kelnu. Ali onoga trenutka kad je dekret pape potaknuo nekako to, zarolao taj kotač, onda imamo sveučilište u Bolonji, negdje 1080-ih, znači kasno 11. stoljeće, koje funkcionira po principu korporativno-cehovskom načinu funkcioniranja. Onda imamo 100 godina nakon toga sveučilište u Parizu, jedno 20 godina nakon toga sveučilište u Oksfordu. I to su nekako bila prva sveučilišta. Ali vjerojatno vaši gledatelji ne znaju, ako se lagano vratimo natrag u povijesti i pogledamo kako je Istočno carstvo funkcioniralo, Istočno rimsko carstvo poznati kao Bizant, onda ćemo vidjeti da tamo zapravo visoke škole nisu bile povezane na neki način s crkvom kako je to bilo na zapadu. Bili su više sekularizirani. Recimo, prva visoka škola, car Teodosij Veliki, znači to je 5. stoljeće, se može povezati s onim što se kasnije smatra kao prvo sveučilište na istoku, a to je Magnaurska škola, dakle 8. stoljeće, koja je sam pandidakterijom koji je od Teodosija Velikog imao 31 katedru. Na 16 njih je bio grčki jezik, na 15 je bio latinski. Izučavao se sve retorika, filozofija itd. itd. Ta škola je, Magnaurska škola koja se nadovezivala na ovu, je kasnije nekako se izgubila nakon što su Latini preuzeli Carigrad, a onda je propala, onda ju je crkva natrag puzeo, počela je funkcionirati nesekularno, onda je propala kad su Osmanlije zauzeli Carigrad. I to je to. Dakle, ali Zapad je vrlo slobodno i vrlo hrabro koračao naprijed u jednom vrlo ozbiljnom sveučilišnom životu koji je zapravo ovaj današnji plod toga. Isključivo Zapadna crkva je jako doprinjela za to. Dakle, možemo reći da od ranog srednjeg vijeka pa sve do kasnog srednjeg vijeka znanje i vjera idu ruku pod ruku. Vjera traži razumijevanje. Zašto dolazi do loma i percepcije da je u srednjem vijeku se crkva protivila znanosti? Pa to je više nekakav, ja bih to čak nazvao nekakav, ajde ne možemo ga nazvati urbani mit, jer to danas može biti neki urbani mit, nego to je nekakva povijesna poluzabluda, zato jer jednostavno ljudi ne prate dovoljno, ljudi koji sudjeluju u tim raspravama, možda površno, ne prate dovoljno povijesne izvore da vide zapravo o čemu je tu riječ. Moje osobno mišljenje je zapravo da se radilo o tome da u jednom trenutku kada se znanje počelo drastično povećavati na zapadu, i kada su sveučilišta, posebice ova koja su formirali vladari, lokalna samouprava itd. Sveučilišni srednjovjekovni profesori, to je moje mišljenje, to je moje čak i znanstveno mišljenje, da su jedan dio njih su jednostavno počeli gubiti osobnu vjeru. I jednom kad se to dogodilo, onda se otvorio put nekakvom sekularnom znanju, ja ću ga nazvati ovdje put sekularnom razumu. I taj sekularni razum je možda, po mom mišljenju, čak mogao dovesti do onoga što se danas naziva je kognitivna disonancija. Znači, imate srednjovjekovnog sveučilišnog profesora u Italiji ili u Njemačkoj, gdje god imate, okolo po Svetom Rimskom carstvu. I on negdje gubi svoju osobnu vjeru i onda ide studentima pričati filozofski pogled na teologiju ili baviti se nekakvim temama koji su bitne za teologiju, a nema osobnu vjeru i onda se pojavljuje nekakva sumnja i tu vjerojatno dolazimo do nekakvog, po mom mišljenju, nekakvog raskola koji se na zapadu je, da li je bio nužan da se dogodi zato jer je zbog skolastike pristup bottom-up, dakle od stvorenog pa prema stvoritelju. Ja čak znanstveno i mislim da je to jedan od razloga. Znači, vi krećete od stvorenog i idete ka stvoritelju. Stvoreno, kad ga promatrate, vas vodi ka stvoritelju, ali tu vam treba osobna vjera. Iako izgubite osobnu vjeru, onda u jednom trenutku znanost vam omogućava da zapravo vrlo dobro
promatrate stvoreno i dolazite do vrlo ozbiljnih zaključaka, u jednom trenutku se počnete pitati pa je li uopće potreban Bog, za razliku od istoka gdje je pristup uvijek bio top-down. I kad je top-down, onda nema negdje na putu tome, u principu je vrlo teško izgubiti osobnu vjeru. Ne? Ali zato istok nije razvio ovakav tip sveučilišnog života kakav imao na zapadu. Možda je to razlog isto. Ne? Jedna zanimljivost studiranja u srednjem vijeku je bila ta da je studiranje bilo neodvojivo od molitve duhovnosti pa i moralnog života. Vrijedi li to još uvijek ili se to ne može više reći čak niti za teološke studije? Ne, to zapravo vrlo kratko mogu odmah tu odgovoriti. Vrijedi apsolutno za sve one koji imaju potpuno apsolutno povjerenje u Gospodina. To uopće nema nikakve dela. To sasvim sigurno tako ne. Ima li danas teologija ili filozofija svoje mjesto u znanostima ili prirodnjaci mogu iste slobodno ignorirati? Ne mislim da bi prirodnjaci, prirodoslovci zapravo trebali to ignorirati. Sama teologija ne mora nužno imati ikakvog udjela u našoj osobnoj vjeri. Ne, mi se možemo imati dobar dio svetaca koji jednostavno priznaju, posebice na istoku, koji kažu da gola teologija kao činjenično poznavanje, razumsko razmatranje vjerskih činjenica vas ne mora voditi ka čvrstoj plamenoj vjeri, to jest povjerenju u Gospodinu. Znači, razum vam je potreban da razabirate vjerske činjenice, ali razum vam je u principu za samu vjeru nije potreban. Zato vi imate vjeru koja se temelji na osobnom povjerenju prema Gospodinu. A osobno povjerenje prema Gospodinu može imati svatko, obrazovan ili neobrazovan. A tu nema nikakvih dilema. To je sad jedan od tih razloga gdje ako... možda se to danas u modernoj Njemačkoj događa gdje imate zdrave, vrlo ozbiljne teologe koji nemaju osobnu vjeru. Čak i možete to primijetiti u nekim njihovim tekstovima. Moguće. Filozofija, s druge strane, svaki prirodoslovac koji prije svega, nakon što si da odgovore na ustroj, tvarni ustroj svijeta koji proučava, kroz pitanja što i kako je, pitanje što je deskriptivno, pitanje kako je kvantitativno, ono ulazi u mehanizme, ali onda ostaje najbitnije pitanje, najvažnije pitanje, najsuštinskije pitanje, to je zašto. E sad, znanost po definiciji ne može odgovarati na pitanje zašto, zato jer znanost, pitanja smisla, znanost ovisi o eksperimentalnom pristupu, a eksperimentalni pristup je nemoćan kod pitanja smisla. I zato nam treba filozofija, jer filozofija po definiciji odgovara, barem pokušava odgovoriti na pitanje zašto. Znači, za prirodoslovca koji se ozbiljno bavi znanošću, važna je čvrsto držanje za znanstvenu metodu, jer ona eksperimentalnim putem nas vodi u pravi smjer, u pravom smjeru, a kad dođe do odgovora koji su deskriptivni i kvantitativni, još uvijek će ostati pitanje zašto, koji je smisao svega toga. E tu filozofija odstupa. Ustupa i tako moderni prirodoslovac bi trebao imati velikog interesa za filozofiju. Dakle, možemo reći da filozofija i teologija mogu pomoći vjerniku, ne moraju nužno, ali mogu. Ali što je s prirodnim znanostima? Jesu li te znanstvene spoznaje uopće relevantne za vjeru ili ih možemo ignorirati? Ovako, bilo koja znanstvena činjenica zapravo ne bi trebala imati nikakav udio u osobnoj vjeri. Ponavljam, osobna vjera se počiva na osobnom povjerenju prema Gospodinu. Jer vi ne možete znanstvenom metodologijom opovrgnuti, recimo, uskrsnuće. Ne možete odgovoriti na pitanje silaska duha na pedesetnicu. Ne možete odgovoriti na pitanje Marijinog začeća Isusa Krista, koje su otajstvena pitanja. Mi teološki čak u tom kontekstu možemo doći i razabrati teološke činjenice koje počivaju na razumskom promatranju, ljudi su razumna bića, ali svejedno, čak i kada to razvrstamo teološki, kad dođemo do one logike koja nam kaže da to je tako, još uvijek nam je potrebna ta osobna vjera da prihvatimo ono što razumu nije dohvatljivo. Nije dohvatljivo kako je duh pomogao Mariji da začne razumu, nije dohvatljivo kako je Krist uskrsnuo, nije dohvatljivo kako je poslao Duha Svetoga na pedesetnicu. Općenito, snaga crkve u tom kontekstu nakon pedesetnice je nedohvatljiva razumu. Tako da, znanstvene činjenice se ne tiču vjere, znanstvene činjenice se tiču tvarnog ustroja svijeta i znanost je tu neprikosnovena. Znanstvena metodologija će vas uvijek dovesti do pitanja što je ovo što promatramo, kakav je eventualno mehanizam koji proučavamo, to je kvantitativno, kako to izgleda
I uvijek će to onda doći do pitanja zašto, koje u principu znanosti je, tu ostaje kratkih rukava. Spomenuli smo da su sveučilišta nastala u kršćanstvu, da ih je crkva dijelom i osnivala i tamo obrazovala svoje svećenike. Kako danas svećenstvo kotira u intelektualnom svijetu? E, to je sad jedno pitanje koje je za našu zajednicu na ovim prostorima općenito dosta specifično, jer mi imamo ono razdoblje komunizma koje je vjerojatno se na neki način svjesno ili nesvjesno organizirano, neorganizirano, organizirano ili stihino potrudilo da baci jedan, pa recimo to tako, jednu lopate i lopate pepela po svećenstvu. Krenemo li s pitanja vjere, svećenstvo je sakrament. I tu priča za svakog vjernika završava. Krenemo li s problemima da su svećenici samo ljudi, pa netko je, ne znam, ovo napravio od svećenika? To je pitanje koje mi kao kršćani moramo gledati u smislu ja sam griješniji od bilo koga čovjeka na ovom svijetu. I to je to. E sad, pitanje svećenika i njihovu prisutnost u klerikalnom smislu, to može biti povezano s ideologijama i to nije nužno kršćanstvo. Ima određeni dio ljudi koji sakrament svećenstva sekularno shvaćaju, zalaze u klerikalizam, a to je po mojem mišljenju pogrešno. Ali dat ću vam jedan drugi primjer iz Engleske. Oni imaju jednu dobru tradiciju, oni nisu imali razdoblje komunizma i to se nije moglo izgubiti. Tamo imate sveučilišne nastavnike koji su istovremeno i svećenici anglikanske crkve. I oni nose naslov Reverend Doctor. I to su profesori koji predaju na sveučilištu. Ja sam s nekima od njih u kontaktu. Dakle, ne govorimo o profesorima koji predaju na teologiju ili teološke discipline. Ne. To su ljudi, recimo, koji predaju fiziku na sveučilištima u Cambridgeu, recimo, i tako dalje. I sasvim normalno funkcioniraju. Ovdje bi bilo u našim uvjetima vjerojatno izvan konteksta ovog fakulteta ili katoličkog sveučilišta ili KBF-a malo teško zamisliti da na PMF-u imate čovjeka koji je svećenik, a predaje recimo biologiju. To bi možda kod nas bilo nekakva egzotika. Može li se među intelektualcima još uvijek govoriti o Bogu koji je prisutan, koji je živ, zahvaćao ljudsku povijest, u ljudske živote ima ime? Može, to je možda najkraće za sve. Može, zato jer ja osobno poznam puno ljudi koji umnici, akademski građani, ljudi čak koji nemaju akademske afilijacije, koji vrlo ozbiljno aktivno razmišljaju o pitanjima Boga. Dakle, može, to je, nema, nije nikakav problem. Ali kako stvari stoje sa govorom o Sotoni, grijehu, palim anđelima, paklu? Je li govor o tim stvorenjima i stvarnostima sveden na neko prazno vjerje? To je zapravo vrlo zanimljivo pitanje koje zahtijeva malo poširi elaborat, ali nećemo duljiti. Tu treba vrlo jednostavnu stvar reći. Biblijska poruka o padu anđela koji je poznat pod imenom Satan ili ovo je bar što se tiče hebrejskih tekstova i njegovog zapravo sunovrata na, s nebesa na zemlju u smislu duhovno u nešto što je neduhovno, je velika pouka za vjernika, zato jer on uvijek, da bi čvrsto održavao plameno srce prema vjeri, mora se vraćati na grijeh. A to je početak grijeha. Sotona, kao otac laži, to nisam ja rekao, nego evanđelje, on radi ono što oduvijek radi nakon njegovog jadnog, mizernog pada, a zavarava. Danas se to zavaravanje možda se može primijetiti, recimo, kod narativa posebice ovih ljudi koji se bave, ne znam, vraćanjima i tim stvarima, onda to ti je nešto kao bez veze i tako dalje. Uključuju i horoskope, a nije to ništa, ali to vas odvraća od razmišljanja što je grijeh. A to je početak jedne čvrste, ozbiljne vjere koja počiva na povjerenju prema Gospodinu. Pročelnik ste Centra za proučavanje odnosa znanosti i religije. O čemu je riječ? Dakle, radi se o dugoročnom projektu Fakulteta filozofije, religijskih znanosti i sveučilišta u Zagrebu, ova atmosfera gdje smo sada. Taj projekt cilja ostvariti jedan trajan dijalog, akademski dijalog između znanosti i vjere. Mi koristimo u naslovu riječ religija zato jer ciljamo na institucionaliziranost vjere. Vjera je različita od religije, ali nećemo u to ulaziti. Nešto ranije fakultet po svojem statutu osnovao centar. Nedavno je vijeće fakulteta prihvatilo poslovnik
i na prijedlog dekana je mene nezasluženo imenovao da budem pročelnik centra, što sam ja zapravo prihvatio, priznam, evo, oduševljeno. I sada nama predstoji da na centru usvojimo još pravilnik o radu centra, nakon čega će biti imenovani suradnici, znanstveni i stručni, savjetnici, međunarodni znanstveni odbor i konzultanti. I tog trenutka, nadamo se negdje oko Božića, će centar već biti operativno ustrojen i onda ćemo negdje nakon nove godine moći krenuti raditi. Iza toga stoje zvučna imena, ljudi koji su stručnjaci u svojem poslu, dokazani stručnjaci, a koji imaju akademski interes za bavljanjem područja odnosa znanosti i vjere, koje je vrlo razvijeno filozofsko područje u svijetu. Kod nas je možda malo zanemareno pitanje zašto je malo šire. Međutim, sada imamo ono što je jako važno za reći, po prvi puta u Hrvatskoj, nešto što bi moglo funkcionirati po principu zapravo korporativno-cehovskom smjeru, kako bi funkcionirali zapravo svi javni instituti u Hrvatskoj. Tako da mi sada imamo jedan centar na Zagrebačkom sveučilištu koji će se s tim pitanjima baviti formalno, akademski, znanstveno i profesionalno. Nadate se pritom izdavati članke, knjige? Da, bit ćemo javno prisutni sa različitim javnim događajima koji će isključivo biti akademskog karaktera, predznaka, tribine, kongresi, bilo kakvi znanstveni, akademski i stručni događaj. Probat ćemo razmatrati sva pitanja koja se tiču odnosa znanosti i vjere, to je vrlo jedno zanimljivo pitanje. Naravno, probat ćemo izdavati periodične publikacije. Vjerujem da će javnost biti pravovremeno. Vi imate ekskluzivitet da prvi o tome izvještavate. Da. Hvala. Evo za kraj, možete li našim gledateljima preporučiti neku knjigu ili neku literaturu koju mogu zaviriti ako se zanimaju za teme odnosa vjere, znanosti, filozofije? Pa ja sam odabrao, evo to ovako, da ne bi bilo nikakve pogreške, to ćemo pročitati. Odabrao sam dvije koje gledatelji mogu naći. Možemo ići s knjigama koje će im biti teže za pronaći, ali ovo sigurno mogu pronaći, plus na hrvatskom su. Recimo, jedna od koja bi ih mogla zanimati je Vjera i znanje. Radi se o knjizi od Stjepana Cimermana koji je bio profesor filozofije na KBF-u i još je bio, koliko ja znam, rektor tijekom 20 ili možda 30 godina Zagrebačkog sveučilišta. Kasnije su ga 46. eliminirali i zabranjen mu je bio javni nastup jer je bio proglašen jedan od onih koji su surađivali s ustaškim vlastima. Međutim, on je bio jedan vrlo ozbiljan, zreli filozof koji je promatrao odnos znanosti i vjere. Iz njegovog kuta pisao je 30. i 40. godinama. Ova knjiga su spisi koji su objavljeni posthumno. Odradili su ih vjerojatno kolege s KBF-a, ne mogu sad točno reći. I vrlo je zanimljivo jer on dosta dobro tu uspješno na neki način kritizira pozitivističku misao onoga doba i vraća ljude na nekakvu neoskolastiku, na nekakvo čakotajstvene gledanje na stvari i dosta je zanimljiv kao pisac. I konačno jedna stvar, druga knjiga koja je također zanimljiva koju gledate jako lako mogu naći, ne mogu sad ovdje reklamirati, ali vrlo jednostavno nađu ovim kod izdavača koji izdaju kršćanske tekstove. Znanost i religija od engleskog pisca i profesora na Oxfordu, Alistera McGratha. To je recimo jedan, ja bih ga čak nazvao i udžbenik, to je jedna uvod. Knjiga je vrlo jednostavno pisana, nije zahtjevna, nije teška, onako je razvrstava odnose znanosti i religije. Plus, profesor McGratha, on isto na Oxfordu vodi čak i jedan studij odnos znanosti i vjere, što je vrlo zanimljivo, čak i jedan studij. Sad ne mogu ovog trenutka reći da li je poslijediplomski, dodiplomski ili diplomski, ali čak evo, postoji tako nešto. Poštovani profesore, puno vam hvala. Hvala vam. Dragi gledatelji, nadam se da vam je ovaj razgovor bio zanimljiv. Hvala što ste bili s nama i do iduće emisije. Srdečan pozdrav.